ti bi se, care, da bi vladao zemljom, da bi vladao zemljom koju si oteo od brata, borio do posljednje kapi krvi, borio do posljednje kapi krvi moje djece. moje djece. Zapisi o vladarima. Dobri ljudi Bogu mili, Dobri ljudi Bogumili, u svoje se hiše skrili u svoje se hiše skrili i tajno se Bogu mole. i tajno se Bogu moli. A vladike pedofili A vladike pedofili i vragu su se zgadili. Izgradili manastire da bi djecu zavodili. Mali Trpimir. Vladari su sluge Satanela I ne vjeruj slijepom oku koje vidi svetog vladara. ne vjeruj poganom jeziku Koji slavi carstva zemaljska. ne vjeruj crvima i glistama kada pjevaju o junaštvu. Neka krtice i gliste Rove zemlju, al ne daj im da ti pjevaju ode pravednosti. Djed Dragač. Niko nije pravedno kažnjen Jer nema pravde na zemlji. i niko nije pravedno umro Jer nema pravednog umiranja. Ako si mučenik jer moraš, Nemoj slaviti mučeništvo. ako si rob jer moraš, Nemoj slaviti svoje vladare. ako si vezan u lance, Neka ti oni ne budu sveti. ako si oslijepljen ognjem, Ne slavi ono što te je oslijepilo. ako si sasječen mačem, Ne slavi ruku koja te sječe. ako te zlikovci ubijaju, Ne slavi svoje umiranje. ne slavi ničije umiranje. Mi smo ovdje da slavimo život I da pjevamo ode ljepoti. U prirodi svijeta je da se raspada. Ono što je raspadljivo umire. Ono što umire boli i nanosi bol. Ali zato imamo božanski dar da mrtvi svijet ispunimo ljepotom. Neka ovi zapisi budu svjedočanstvo.